Bavim se likovnim stvaralaštvom negdje, sam krenuo zapravo s te točke, ali puno prije sam u ovaj svijet priča i mitova ušao preko svojih baka. Moje bake su se sjećale priča, doduše na jedan drugačiji način, one ne samo kao priča bilo jednom, nego su one stvarno znale gdje je koje biće živjelo, gdje se koje biće pronalazilo. Imena, mi smo se ko mali igrali s tim stvorenjima, igrali sad s tim stvorenjima, lovili smo pesiglavce, mure i nevidinčiće, to nam je nekakav bio svijet u kojem smo odrastali, naravno nismo lovili, ali to nam je bio nekakav svijet igre i zapravo kroz taj svijet mojih baka, njihovih priča, sam ja negdje ušao u tu priču, otkud one potječu, otkud one dolaze, što je zapravo iza svih njih. Rijetko koje bake se sjećaju konkretno priča o našim staroslavenskim, odnosno starohrvatskim božanstvima, bogovima, možda čak u ovom području više bliže Velebitu nego u Zagrebu, ali to je zapravo svigdje negdje su sva ta bića i stvorenja iz tog svijeta tih božanstava. U kojem kraju Perun pripada, njegovo mjesto je na vrhu, on je gromovnik, bog neba, bog svega u zraku, između ostalog bog ptica i najčešće se pojavljuje u obliku orla. Orla, sokola, to je njegova nekakva životinja i živi na tom velikom drvetu svijeta. Drvo svijeta je os svijeta, to je zapravo karakteristično za sve indoeuropske narode. To je bilo veliko drvo koje je zamišljeno, koje drži kompletni svemir u svojoj krošnji, sve planete, sve zvijezde i služi kao os i se sve oko njega vrti, uključujući čak i božanstvo. Na njegovom samom vrhu je Perun, a ispod njegovog korijena živi Volos. To su nekakva dva opozita, ali ujedno su oni, mi ih danas tumačimo jako često kao dobro i zlo, ali oni nisu dobro i zlo, oni su crno i bijeli svijet, ali bez jednog elementa ne može kompletna cjelina funkcionirati. Pričali smo večeras o drvetu svijeta i prisjećali smo se naših starohrvatskih legendi i mitova koje su prisutne u narodu, ali opet povezali ih sa ciklusom godišnjih doba i odnosno s tim Božićem, badnjakom, pred badnjakom, jer je to ciklično vrijeme kada iz čega sve počinje i konačnici sve završava. Bićemo suvremeni sa svijetom. Ako budemo dovoljno evo recimo i u tom nekakvom je organskom, prirodnom, premda je skoro anorganski materijal. To je meni jako zanimljiv, čekaj, tu nam negdje mora biti još malo žice. Probaj. Už gledam to izgleda. Tako da malo okolo je ispalo vilice glave i nastavi rasko bitka. I onda cvate malim bijelim cvjetićima. Strukturu, ali mi je neko možda odgodnio. Tu je. Napravit ću vam krošnju. Da, Ivane. Evo, ajde sad sam ovdje ovo. Niko ne smije jesti. Još smo hvala. Sad ste i ono što je rezala katastrofa.